vas na našem pozivu ispred grada Zagreba došao i naravno u sebe su jake snage grada Zagreba, posebno gradskog ureda za naše spomenike kulture. Tako je, prirode. To ćemo sve ponoviti još. Ovdje su dvije ove prostorije. Glazbeni zavod, udruga građana, i sigurno da je puno teže krenuti u obnovu nego institucijama. Ovaj projekt je u ovoj prvoj fazi vrijedan 58 milijuna kuna. U cijelosti se financira iz sredstava Fonda solidarnosti putem Ministarstva kulture i medija.